Dobro jutro za sve gledaoce BN Televizije. Ovoga jutra mi smo sa Jelenom Stjepanović, koja je aktivista Srbi za Srbe iz Doboja. Govorit ćemo o akcijama koje su realizovali i one koje su u planu da realizuju. Poslednja akcija koju su realizovali bila je prije nekoliko dana. Jelena će nam više o tome reći. Zove se Kolači iz Bloka. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro, Vesna. Možete li nam reći više o toj akciji Kolači iz Bloka? Šta ste tu radili, kome je bila namijenjena? Može, naravno. To je naša prva akcija za ovu 2024. godinu. Nazvali smo je Kolači iz Bloka zato što smo mi žene i zajednici Srbi za Srbe Doboj prodavali kolače. S tim smo skupljali prilog za ovu godinu, naravno, i ta prva akcija je prošla i više nego uspješno. Kolače smo prodavali ispred dvije crkve ovdje u Doboju, ispred Nove i Stare, i akcija je super prošla. Prodali smo sve kolače, skupili smo jedan fin iznos, jednu finu cifru za početak godine i mi smo i više nego zadovoljni. Narod je se odazvao, svi su bez pitanja dali svoj prilog, uzeli kolačići i bilo nam je jako lijepo. Jedna od akcija koja je dugoročna i koju planirate realizovati u narednom periodu je porodica iz Trnjana. To je porodica sa 6 djece koja živi u jako teškim uslovima. Možete li nam reći nešto o toj porodici i uopšte akciji? Naravno, mi svake godine otprilike najugroženiju porodicu izaberemo u našoj okolini i fokus nam bude na skupljanje novca. Pretežno je za novu kuću. Trenutno kuća u kojoj porodica Radivojević iz Trnjana živi je nije uslovna, znači u jednoj prostoriji jedu, spavaju, imaju poljski WC, imaju 6 djece i njih 2 i naravno jako teško će sami sebi izgraditi neki funkcionalan i normalan dom. Tako da mi ove godine se fokusiramo na prikupljanje sredstava za izgradnju njihove kuće, pošto smo prošle godine također skupili za jednu porodicu koja ima 9 djece, propratili ste i to, tako da se ove godine fokusiramo i ako Bog dragi da zdravlja, da i njima izgradimo kuću do kraja godine. Ja da vam se zahvalim u svoje ime, ime gledalaca, svi Dobolje, ali i svih ljudi širom svijeta za sav trud koji ulažete da pomognete, i ljudi zaista imaju povjerenje u organizaciju Srbi za Srbe. Jeste, ta organizacija je već duže vrijeme aktivna i ljudi imaju povjerenja zato što imamo sve transparentno, sve cifre, sve iznose, sve uplate imamo transparentno na našoj internet stranici. Imamo humanitarni broj 17763. On je uvijek aktivan i uvijek možete pozvati i donirati 3 konvertibilne marke koja ide u organizaciju. Na kraju taj novac će ići ugroženim porodicama. Hvala vam, Jelena, što ste odvojili vaše vrijeme. Dragi gledalci, evo vidjeli ste, inače možete i organizaciju Srbi za Srbe i na njihovom sajtu i na društvenim mrežama, sve informacije imate i za ovu porodicu i za druge kojima pomažu, možete pronaći tamo, svo njihovo djelovanje transparentno, sve možete da vidite šta, kako. Ja se nadam da ćemo svi zajedno pomoći da ova porodica što prije dobije svoj zasluženi dom. Toliko ovoga jutra iz Doboja.